Danas nedjelja 29. maja na centralnom šehidskom obilježju u izgradnji na Bijelome potoku kod Zvornika, a u povodu završetka mektepske školske godine i obilježavanja 30. godišnjice zločina nad Bošnjacima ovih krajeva, imam džemata Đulić i sa učenicima je proučio jasin pred uše svih ubijenih sa ovih prostora. U obraćanju kako djeci, tako i nekolicini prisutnih roditelja, istakao je značaj ovakvih obilježja, posebno za naraštaje rođene nakon agresije. Uvaženi efendija, evo malo drugačiji završetak ove školske mektepske nastave 2021-2022. godina. Naime, vaše polaznike ovdje doveli ste na centralno šehidsko spomen obilježje na Bijelom potoku, gdje su prije nekoliko dana postavljene i ploče sa imenima 675 odvedenih i ubijenih sa ovih prostora. Zaista hvale vrijedan je ovaj potez. Upravo tako, evo, Mektepska 2021-2022. godina se završava, jučer smo je zvanično završili. Njih 61 je bilo upisano u ovoj Mektepskoj 2021-2022. godini. Njih oko 15 uči u Koranu, preko 25 uči u Sufari. Želio sam da evo ovu godinu Mektepsku završim na ovaj način, da ih ovdje okupim na ovo spomen obilježje na Bijelom potoku, gdje su upravo evo na ovim pločama iza nas upisana imena 675 ljudi, insana, koji su 1. juna evo krenuli iz Klise nadajući se da će živi prijeći na slobodnu teritoriju. Međutim, na Bijelom potoku su odvojeni od svojih najmilijih, natovareni na kamione, sprovedeni do tehničko-školskog centra i evo tu su najveći broj ubijeni. Ubijeni su i na drugim stratištima, mjestima. Veliki broj njih je pronađen. Traga se za još preko 440 tijela. Kao što rekao na početku, cilj je bio da ovu djecu okupimo ovdje na ovu 30. godišnjicu obilježavanja 1. juna, da im jednostavno prenesemo mali dio svega onoga što se desilo 1. juna, da ovaj emanet koji smo evo privodimo kraju, koji će biti u narednom periodu ako Bog da završen, da oni to ponesu odavde, da prenesu na svoju djecu ako Bog da sutra na buduće generacije, da se ovaj stravičan zločin ubistva 675 ljudi nikada i nikome niti dogodi, niti ponovi i tako dalje. Djeca, polaznici mektepske nastave, aktivno su učestvovala u današnjem programu. Ističu da im je drago da konačno imaju centralno šehidsko spomen obilježje gdje mogu doći, proučiti fatihu i odati počast svojim ubijenim djedovima, nenama, amidžama i mnogobrojnoj rodbini. Ja sam Almir Gujkić i Đulića. Ovdje sam došao da proučim fatihu ovim šehidima koji su odvedeni sa Bijelog potoka. Ovdje imam 6 amidža koji su odvedeni. 4 sa majčine strane i 2 sa očeve i puno više rođaka. Moje ime je Fetija Bošnjak i ovdje sam izgubio svog džedu i mnogobrojnu rodbinu. Sada ovdje je konačno napravljena spomen ploča da bi se svega mogli prisjećati i da se ovo zlo nikada i nikom više ne ponovi. Ja sam Ahmed Musi, dolazim iz Đulića, došao sam ovdje da proučim jasin svim šehidima. Na spomen obilježju imam djedu i mnogobrojnu rodbinu. Po završetku današnjeg programa Imam Hasanović obradovao je djecu informacijom da je obezbijeđena i jednodnevna ekskurzija u Vezirski grad Travnik, gdje se odmah pristupilo kreiranju spiskova za jednodnevni izlet.